Državnom odvjetništvu podnio kaznenu prijavu zbog sumnje vezane u izgradnju sljemenske žičare koje se odnose na kaznena djela zlouporabe položaja kao i nezakonitog pogodovanja. U prijavi su navedeni svi koji su sudjelovali u realizaciji projekta, sve od onog planiranja pa do same izgradnje žičare. U proteklih 5 godina pročitao sam puno tisuća stranica dokumentacije koje se veže uz ovu žičaru i u prijavi sam naveo sve ono što sam uspio utvrditi i za sve što sumnjam, a time sam ispunio građansku dužnost. Ono što sumnjam, a to je da je došlo do štete za gradski proračun otprilike u iznosu od 100 milijuna kuna, što je bilo realizirano i kroz dodatne anekse ugovora, ali i kroz druge radove koji su bili ugovarani, a odnose se na izgradnju žičare, koja sve ukupno sada već premašuje cijenu od 760 milijuna kuna, koliko će ukupno građani platiti, kada bude isplaćen i kredit i kamate koje se odnose na njega i svi oni ugovori koji se vežu uz žičaru. Nekako ne prihvaćam da je za sve bio kriv isključivo on i jedino on. I nitko drugi od njegovih suradnika koji su tada s njima upravljali gradom Zagrebom, pa tako i ovim projektom. I stoga prije puštanja žičare u promet, što je najavljeno da će biti uskoro, smatram da sam ispunio svoju građansku dužnost i time završavam knjigu, završavam ovu priču što se tiče financiranja i izgradnje sljemenske žičare. Politička odgovornost, a ona je na premijeru Plenkoviću i na HDZ-u, koji su u partnerstvu s Milanom Bandićem izgradili ovaj projekt, koji su kao klub HDZ-a u Gradskoj skupštini grada Zagreba stavljali amandmane kako bi se ova žičara mogla izgraditi ovakva kakva jest, a nikad nisu adekvatno reagirali kada su se u medijima pojavile i dokumentacijom razne sumnje u moguće malverzacije tijekom realizacije izgradnje žičare. Dakle, planiran vijek sljemenske žičare je 40 godina, svih materijala koje su ugrađeni i u opremu koja se tamo nalazi, dok u dokumentaciji stoji da će se investicija vratiti nakon 36 godina. Bez obzira na to, treba pronaći načina kako je staviti u funkciju, kako da ona ZET-u donosi određene prihode, a da bude dostupna svim građanima i što se tiče cijene ulaznice, odnosno karte, a to ću govoriti uskoro. Dakle, završavam danas ovu priču sa financiranjem i svim onim što sam govorio proteklih 5 godina i okrećem se što se ovog projekta tiče budućnosti. Dakle, konkretno kaznena prijava na sve one koji su bili odgovorni, koji su imali bilo kakvu funkciju od planiranja samog projekta pa do njegove realizacije. Dakle, i na one koji su zaposlenici grada Zagreba i na sve one koji su bili zaduženi za samu realizaciju projekta. Kao što znamo, na početku je to bio grad Zagreb, koji je godinama planirao žičaru, koji je proveo prvo kupnju opreme, a potom i potpisao sporazum s pionirom koji je bio izvođač, a potom je ta odgovornost zapravo prebačena na ZET odlukom gradske skupštine, te se podigao kredit za financiranje i za završetak izgradnje, te je time ZET postao onaj koji je bio odgovoran za završetak i realizaciju projekta do kraja.